Dragi učenici 6. razreda, dobar vam dan. Moje ime je Marina Gatara i dobrodošli u video lekciju iz geografije. Danas ćemo govoriti o Australiji. Na kraju ove video lekcije moći ćete sami odrediti geografski smještaj i položaj Australije, opisati osobitosti biljnog i životinjskog svijeta, objasniti nastanak velikog koraljnog grebena, isto tako moći ćete opisati reljefna obilježja Australije, usporediti tipove klime i njihovu rasprostranjenost u Australiji, te prepoznati i analizirati veliki problem ovog kontinenta, a to je problem vode. Za početak, jedan zadatak za vas, trebate pogoditi tko sam, pogoditi o čemu se radi. U tome će vam pomoći sljedećih nekoliko fotografija i ovaj oblačić. Razmislite o kojem se kontinentu radi. Na kojem kontinentu žive klokani, gdje se nalazi ova građevina i koji kontinent je u zadnjih nekoliko mjeseci zabilježio i pretrpio goleme požare. Vjerujem da ste razmislili i da ste došli do točnog odgovora. A točan odgovor na ovaj zadatak je Australija. Idemo na sljedeći zadatak, za čije će vam rješavanje biti potreban geografski atlas, bilježnica i olovka. Isto tako važno je napomenuti da u svakom trenutku video možete zaustaviti. Uzmite dovoljno vremena koliko vam je potrebno da biste zadatke riješili i kada ih riješite, ponovno pokrenite video na onom mjestu gdje ste prethodno stali. U ovom zadatku potrebno je pronaći na geografskoj karti Australiju, oceani i mora koja ju okružuju, zapisati njihova imena i nakon toga odrediti geografski smještaj Australije. Pa krenite. Vjerujem da kad ste uspješno riješili ovaj zadatak, da ste došli do sljedećih odgovora. Australija se nalazi ovdje. Sa njene zapadne strane nalazi se Indijski ocean. Sa njene istočne strane nalazi se Tihi ocean. Vjerujem da ste pronašli neka rubna mora, kao što su Koraljno more, Arafursko, Timorsko more ili Tasmanovo more. Na jugu nalazi se ovaj otok, njegovo ime je Tasmanija. I taj otok isto pripada Australiji. Trebali ste odrediti i geografski smještaj Australije i vjerujem da ste se prisjetili što to znači. Da bismo odredili geografski smještaj nekog prostora, potrebno je odrediti dvije stvari. Za početak možemo krenuti s udaljenošću od ekvatora. Naš kontinent, Australija u ovom slučaju, nalazi se južno od ekvatora. Ali potrebno je odrediti i gdje se kontinent nalazi u odnosu na početni meridijan. U ovom našem zadatku Australija je istočno od početnog meridijana. I time smo odredili geografski smještaj Australije. Australija je površinom najmanji kontinent svijeta. Otkrivena je relativno kasno, u drugoj polovici 18. stoljeća, a otkrio je James Cook. Njemu u spomen napravljen je ovaj spomenik koji se nalazi na Novom Zelandu. Sljedeći zadatak traži od vas da istražite. Istražit ćete odgovor na ovo pitanje zbog čega u Australiji ima mnogo endema. Da biste uspješno došli do odgovora, možete se poslužiti svojim udžbenikom, enciklopedijom, a možete koristiti i neki online izvor. Ali prije nego krenete, samo da se prisjetimo što znači endemi. Što su endemi? Vjerujem da se sjećate da su endemi biljne ili životinjske vrste koje žive samo na određenom prostoru na svijetu i drugdje se ne mogu pronaći. Pa sada krenite istražiti zbog čega u Australiji ima mnogo endema. Nakon vašeg istraživanja vjerujem da ste vidjeli ovakve ili slične fotografije. Ako govorimo o biljnim endemima u Australiji, onda je to svakako drvo eukaliptusa. Ako govorimo o životinskim endemima, to su klokani, koala ili čudnovati kljunaš. A sada pitanje zašto u Australiji ima toliko endemskih vrsta.
Da bismo odgovorili na to pitanje, važno je prisjetiti se kako su kontinenti bili raspoređeni na Zemlji nekada. Nekada su kontinenti bili spojeni i zatim su se počeli razdvajati. Vidimo na karti svijeta da je Australija kontinent koji je jako udaljen od ostalih. Zbog toga su se i biljne i životinjske vrste ovdje razvijale drugačije nego što je to bilo u drugim dijelovima svijeta. I zbog toga u Australiji danas ima mnogo endemskih vrsta. Druga posebnost Australije je postojanje velikog korenog grebena. Veliki koreni greben nalazi se uz sjeveroistočnu obalu Australije. Koralji su male životinje koje žive u moru, žive u velikim skupinama koje nazivamo kolonije. Koralji vole mora koja su topla, bistra i plitka. I zbog toga su tu jednu veliku formaciju, te jedan veliki greben, formirali upravo na ovom prostoru uz sjeveroistočnu obalu Australije. Koralji su ekosustavi u kojima žive razne životinje, razne vrste riba. Isto tako to su ekosustavi koji su osjetljivi, pogotovo na promjenu temperature. Vaš sljedeći zadatak bit će istražiti zbog čega su danas korani grebeni, a pogotovo veliki korani greben u Australiji, ugroženi. Što ga to ugrožava? Nakon što ste istražili, vjerujem da ste došli do sljedećih odgovora. Veliki korani greben ugrožen je zbog različitih razloga koji se mogu svrstati u dvije kategorije. To bi bile klimatske promjene koje se događaju na Zemlji i čovjek. Zbog klimatskih promjena dolazi do porasta temperature na Zemlji, ali isto tako dolazi do porasta temperature oceana. To je jako loše za koralje, jer koralji se na taj način izbjeljuju, oni su ugroženi i oni jednostavno ugibaju. Druga stvar koja ugrožava veliki korani greben je kiselost oceana. Isto tako i čovjek svojim djelovanjem ugrožava postojanje velikog korenog grebena. Prekomjernim ribolovom, zagađenjem vode, prekomjernim odbacivanjem plastike, sve to ugrožava veliki korani greben. Ako govorimo o reljefnim karakteristikama Australije, ako pogledate kartu Australije, možemo izdvojiti tri osnovne reljefne cjeline. Na zapadu se nalazi australski štit. U unutrašnjosti Australije nalaze se unutrašnje zavale, a na krajnjem istoku, odnosno jugoistoku, postoji veliko razvodno gorje. Tu se nalazi najviši vrh Australije, vidimo da se radi o vrhu visokom oko 2220 metara, koji se nalazi u australskim Alpama. Australija je jedan od najstarijih dijelova Zemlje, zbog toga obiluje brojnim rudama. Isto tako, to je kontinent osim što je površinom najmanji i najniži. Sljedeći zadatak traži od vas da analizirate ove tri tematske karte. Na ovoj karti vidimo godišnju raspodjelu padalina u Australiji, a ove dvije karte nam prikazuju srednje temperature zraka. Ova karta prikazuje srednje temperature zraka u Australiji u srpnju, a ova karta u siječnju. Potrebno je analizirati ove tri karte i odgovoriti na pitanje koji su dijelovi Australije najpovoljniji za život ljudi i zašto. Prije nego krenete, samo napomena, nemojte zaboraviti da se Australija nalazi na južnom dijelu Zemlje, što znači da su njihova godišnja doba malo drugačija od naše. Odnosno, da je u siječnju u Australiji ljeto, a da je u srpnju u Australiji zima. Pa krenite. Kada ste istražili odgovore na ova pitanja, onda možemo analizirati ovu tematsku kartu i vidjeti
da u Australiji prevladavaju suhe klime. Vidjeli ste i sami na onoj prvoj tematskoj karti da u Australiji, u većem dijelu Australije, padne vrlo malo kiše. Zbog toga prevladavaju suhe klime. Na sjeveru Australije postoje klime kao što su prašumska i savanska. Važno je spomenuti da Australijom prolazi južna obratnica, što znači da jedan dio Australije se nalazi u žarkom pojasu, a ovaj južni dio Australije nalazi se u južnom umjerenom pojasu. Tu postoje 4 godišnja doba koja su dijametralno suprotna od naših. Znači, kada je kod nas ljeto, u Australiji je zima i obrnuto. Najraširenije su suhe klime, što znači da veći dio Australije nije povoljan za život ljudi. Najpovoljniji dio za život ljudi je ovaj jugoistočni dio, gdje vidimo da se nalazi umjereno topla klima. Sljedeći zadatak je da pomoću karte u geografskom atlasu pronađete neke pustinje Australije. Vjerujem da ćete pronaći Veliku Viktorijinu pustinju, Gibsonovu pustinju. Ako pronađete još neku, slobodno zapišite. Razmislite sada koji je velik problem Australije. Analizirali ste ga na prošloj karti i vjerujem da ste prepoznali da je problem vode velik problem u Australiji. U Australiji nema jako puno velikih rijeka, ovo je najveća rijeka, međutim u podzemlju postoji velike zalihe vode. To je ta arteška voda koja izlazi na površinu kroz arteške bunare. Ona je slana i ne može se koristiti za piće, ali je dobra zato što se koristi za ispašu ovaca u unutrašnjosti Australije. U sljedećem zadatku potrebno je oblikovati pitanja za ove odgovore. Prvi odgovor je: Australija je smještena južno od ekvatora i istočno od početnog meridijana. Oblikujte pitanje za ovaj odgovor i zapišite ga u bilježnicu. Drugi odgovor je: veliki koraljni greben ugrožen je zbog djelovanja čovjeka i klimatskih promjena. Pokušajte oblikovati pitanje za ovaj odgovor. I treći odgovor: u Australiji postoje brojni endemi jer je udaljena od svih ostalih kontinenta. Tri pitanja zapišite u svoje bilježnice. I za kraj zapisat ćete dva ključna pojma koja ste danas naučili, a u desno polje upisat ćete pojam koji vam je ostao nejasan. Puno vam hvala na pažnji i do sljedećeg susreta. Lijep pozdrav!